Brod Stena Olimpika izgrađen je u brodogradilištu Kraljevica 1972. godine za švedskog naručitelja i brod je nadživio brodogradilište. Maketa tog broda samo je jedna od njih 30 koje je u vlasništvo danas dobio Pomorski i povijesni muzej Hrvatskog primorja. Ovi brodovi su zapravo, ove makete svjedoče o tome što se sve u brodogradilištu radilo. Osim tih maketa brodova, ovdje su i slike brodova i neki dokumenti koji svjedoče o povijesti samog osnivanja samog brodogradilišta, a na slikama se vide zapravo različita razdoblja kako je brodogradilište samo izgledalo. Muzej u vlasništvo dobio i alate kojima su brodovi rađeni, odnosno jednu od najvrijednijih zbirki koje ima unutar odjela pomorstva. Zbirka maketa brodova je upisana u registar pokretne baštine Republike Hrvatske, a neće biti preseljena u Guvernerovu palaču, već će ostati unutar jednog od najstarijih brodogradilišta u Europi. Težnja moderne muzeologije je da se građa prezentira tamo gdje nastaje, pa eto, sretni smo da nam je Dalmont, dakle novi koncesionar u brodogradilištu Kraljevica, odobrio da se ovaj prostor gdje su zapravo makete izložene i dalje koristi za tu svrhu. Za sada, budući da se prostor nalazi u sklopu brodogradilišta i na pomorskom dobru, postav će moći pogledati samo organizirane skupine uz prethodnu najavu. U Kraljevici je tako bogata prošlost arhivirana i stavljena u funkciju budućnosti. Mislim da je to, da bi na taj način trebali svi funkcionirati. Znači, ono što nam je u povijesti bilo važno i što je bilo odlično, a ovdje je bilo odlično, da nam bude na neki način smjernica i za budućnost. A sadašnjost je remont brodova. U brodogradilištu se radi, ali se već godinama ne proizvode brodovi. U brodogradilištu danas radimo sekcije za finkantijeri. Imamo trenutno dva broda od Jadrolinije na remontu, Lubenice i Jadrana. Ugovoren je Tim Ujević i Sveti Krševan koji dolaze u roku par dana. Posla tako ima, daleko manje nego prije, no po svemu sudeći brodogradilište osnovano 1752. godine će u bliskoj budućnosti ponovo graditi brodove. Najavio sam da u idućoj godini najvjerojatnije, odnosno nadam se, da ćemo graditi jedan novu gradnju nekih 70 do 80 metara. Uskoro bi tako ponovo mogla biti održana primopredaja novogradnje, a kada naručitelj dobije svoj brod i muzej bi mogao dobiti novu maketu, koja će biti smještena u prostor zajedno sa fregatom Aurora, koja je u Kraljevici izgrađena 1767. godine.